da bi vazda sretna bila mila. Davora Božinovića, glavnog ravnatelja policije, gospodina Nikolu Milinu, Josip Jović, gospodina Marija Bošnjaka, glavnu tajnicu ministarstva, gospođu Sandu Šimić-Petrinjak. Osobita mi je čast biti uz vas danas u trenutku polaganja svečane prisage, tim više što ste prva generacija koja je nakon desetogodišnje stanke završila dvogodišnje policijsko srednjoškolsko obrazovanje u policijskoj školi Josipa Jovića, našeg prvog poginulog hrvatskog redarstvenika u Domovinskom ratu. Tijekom dvogodišnjeg školovanja pokazali ste spremnost za policijski poziv utemeljen na hrabrosti, poštenju i pravičnosti. Današnjom prisegom, kada postajete policijske službenice i službenici, stavljate se u službu domovine, tako što ćete dosljedno provoditi zakone, štititi živote i imovinu, te temeljna ljudska prava, slobode i dostojanstvo svih građana Republike Hrvatske, ponekad riskirajući vlastiti život, koji našim policijskim službenicama i službenicima već sada osiguravamo. Evo, danas se okupljamo kako bi slavili vaš uspjeh i završetak srednje policijske škole. Ovo je dan koji će se zauvijek urezati u vaša sjećanja, ali također i dan koji će označiti početak vaše sljedeće avanture, vaše karijere u policijskim redovima. Nakon puno truda, rada i odricanja, danas ste završili srednju školu i postali policijski službenici. Pred vama je težak i vrlo važan zadatak osiguravanje mira i sigurnosti u našoj zajednici. U ministarstvu računamo na vašu hrabrost, predanost i profesionalnost kako bi stvarali uvjete za veću sigurnost i prosperitet Hrvatske domovine i svih naših ljudi. Na Policijskoj akademiji prvi hrvatski redarstvenik poboljšavamo uvjete i podižemo standard ulažući u infrastrukturne, smještajne i obučne kapacitete kao i u osnaživanju ljudskih potencijala. Akademija je prepoznata kao važan partner europskih agencija, prije svega Frontexa i CEPOL-a, te svakodnevno hrvatskim, ali i inozemnim policijskim službenicima omogućavamo stručno usavršavanje s europskim predznakom. Čuvao vas, dragi Bog, hvala vam i sretan vam početak novoga životnoga puta. Hvala lijepo. Četvrtog A razreda koja je ostvarila najbolji uspjeh u školovanju kroz treći i četvrti razred. Osobita mi je čast da u ime svih učenika četvrtih razreda mogu zahvaliti na podršci, brizi, savjetima i pomoći koje ste nam pružili posljednje dvije godine našeg školovanja. Nakon 10 godina Ministarstvo unutarnjih poslova odlučilo je ponovno upisati učenike u treći razred policijske škole. I ponosni smo što je upravo nas, 51, odabrano da započnemo novo razdoblje u obrazovanju budućih policijskih službenika. Istodobno je teško, ali i lako pozdraviti se, jer znamo da za nas sada počinje novo razdoblje u životu, naš policijski posao, o čemu smo sanjali godinama. U posljednje dvije godine bilo je uspona i padova, suza i smijeha, ali vjerujem da će nam svima to razdoblje ostati u pozitivnom sjećanju s pregršt lijepih uspomena. Želimo zahvaliti našim razrednicima, nastavnicima i odgajateljima koji su s nama preživjeli ove dvije godine i jednim nas dijelom oblikovali u pametne mlade ljude, a sigurna sam i u dobre policijske službenike koji će vam biti na ponos.